uistinu je teško naći riječi kojima se može iskazati i zahvala i doprinos Hrvatskog vijeća obrane i svih branitelja u ovoj slobodi koju mi danas imamo. I kao što ste sami kazali, ta sloboda je krvlju izvojevana. Ona je unesena u Washingtonski i Daytonski sporazum. Ona je dio danas Bosne i Hercegovine. Ona nas obvezuje da mi nastavimo ustrajnu borbu za ostvarenje onog konačnog cilja zašto su ove žrtve zapravo i ginule, dali svoj život i ono svoje najvrijednije. Znači, mi snagom zajedništva nastavljamo borbu za politička prava, prava hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Jer je Bosna i Hercegovina naša domovina, domovina i hrvatskog naroda i u njoj hrvatski narod ima pravo i mora birati svoje političke predstavnike u tijelima vlasti koja su ustavom zajamčena za zaštitu kolektivnih prava, evo napose predsjedništvo Bosne i Hercegovine i domovi naroda. Stoga ja vjerujem u našu snagu, vjerujem u naše zajedništvo i na to nikako ne smijemo posustati, ali vjerujem da će zajedništvo, kako je bilo i u najtežim vremenima, tako se i u budućnosti pokazati da ćemo se mi u konačnici izboriti našu jednakopravnost, jer je to jedini put opstojnosti, prosperiteta i budućnosti Bosne i Hercegovine kao države svih njenih konstitutivnih naroda i građana. Tolika je količina rada, toliko je stanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, hrvatskog vojnika, je presing i pritisak od ovih aktera što i mi spominjamo i danas. I danas se lome neke stvari za konstitutivnost, jednakopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Očekujemo izborni zakon, vidite vi koja je to muka.